Dragi sudionici, drage i twinerice i e-twineri, dobar dan i dobrodošli na webinar Učimo o digitalnom građanstvu i Europskoj uniji uz e-twinning i EPAS, škole ambasadore Europskog parlamenta. Ja sam Petar Nikolić, ambasador e-twininga te voditelj ovoga ciklusa webinara. Na samome početku nekoliko kratkih informacija o Agenciji za mobilnost i programe Europske unije, te programima koje provodi ili podupire. To su Erasmus, Europske snage solidarnosti, Obzor Europa, a postoji i Centar za uključivanje i raznolikost SALTO. Također, misija agencije je da omogućuje provedbu programa Europske unije u području znanosti, odgoja, obrazovanja i osposobljavanja, te mladih i sporta u Republici Hrvatskoj. Agencija želi da se što više korisnika iz Republike Hrvatske uključi u europski prostor obrazovanja, znanosti, mladih i sporta radi jačanja ljudskog i demokratskog potencijala, socijalne kohezije te konkurentnosti hrvatskog društva. Agencija pomaže pretvoriti dobre ideje u uspješne projekte koji mijenjaju društvo na bolje. Ova godina je proglašena Europskom godinom mladih, te vas potičemo da se sa vašim učenicima uključite u izgradnju bolje, zelenije, uključivije i digitalnije budućnosti, te vas pozivamo da sudjelujete na brojnim besplatnim događanjima za mlade širom Hrvatske i Europe o programima Europske unije. Također možete organizirati i registrirati vaše događanje, te ga staviti na kartu događanja koja se nalazi na Europskom portalu za mlade. Zadaća nas i e-twinning ambasadora je pružati besplatnu podršku svim zainteresiranim korisnicima tako da ih ohrabruju, motiviraju, potiču da iskoriste svoje potencijale u okviru zajednice e-twininga. Svoju dužnost ambasadori e-twininga obavljaju nepristrano i objektivno, te je njihova podrška besplatna za potencijalne korisnike. Ovaj webinar, ciklus webinara, posvetili smo digitalnom građanstvu, aktivnom građanstvu, odnosno učimo zajedno o digitalnom građanstvu i Europskoj uniji uz e-twinning i EPAS. EPAS je program škole ambasadora Europskog parlamenta koji se u Hrvatskoj provodi od 2016, odnosno školske godine 2016-2017, ne samo u Hrvatskoj, već u svim državama članicama Europske unije. Cilj programa je podići razinu informiranosti mladih u Europskoj uniji, kao i svijesti o zajedničkim europskim vrijednostima i pravima koja imaju kao europski građani. Projekt se bavi europskom parlamentarnom demokracijom, aktivnim građanstvom i razumijevanjem vlastitih prava i obveza državljana Europske unije. Mi u našim školama, odnosno provoditelji programa, imaju sljedeće uloge. Dakle, nastavnik ima ulogu ambasadora seniora Europskog parlamenta, dok učenici imaju ulogu junior ambasadora. U školi postoji i točka za informiranje, poput e-twinning cornera, odnosno Erasmus kutka, na koje se objavljuju sve aktivnosti vezane za provedbu EPAS programa. Dužnost svake škole ambasadora Europskog parlamenta je i proslaviti Dan Europe 9. svibnja, te surađivati s Uredom Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj. Naravno, sve škole se upoznavaju sa radom Europskog parlamenta, odnosno surađuju, odnosno bave se i odgovornostima zastupnika i zastupnica u Europskom parlamentu. Mi ćemo danas pozvati dvije škole. Prva škola koja će nam se danas predstaviti je Srednja škola Rab Markantina de Dominisa, odnosno predstavit će nam svoju školu kolegica Ivana Stojanova, pa ja pozivam kolegicu da nam se priključi. Ivana, je li se čujemo? Da, čujemo se. Hvala lijepo na lijepom pozivu. Lijepi pozdrav svima. Nadam se da ste puni uzbuđenja i iščekivanju što imamo mi za predstaviti vama koji smo u ovom programu već nekoliko godina. Hvala, ja Ivana. Evo, možete slobodno podijeliti vašu prezentaciju. Mm-hmm.
Evo, lijepi pozdrav još jednom svima. Ja sam Ivana Stojanova, predstavljam svoju školu, srednju školu Mark Antona Nedomenisa na Rabu. Senior ambasadorica sam programa Škola ambasador Europskog parlamenta. U narednim slajdovima ću vam predstaviti našu školu, znači naš otok Rab i svakako program Škola ambasador Europskog parlamenta. Naša škola, evo, dobila je ime po hrvatskom Isusovcu, matematičaru, fizičaru i filozofu Marko Anton Dominis. Njegova fotografija je odmah ovdje, možete pogledati. Između ostalog, htjela bih reći da se Rab nalazi na jednom prekrasnom malome, znači onako zelenijem, najzelenijem, znači otok Rab se smatra najzelenijim otokom. Naša škola se nalazi blizu prekrasnog parka Park Komorčar, gdje učenici mogu isto tako iskoristiti tu mogućnost za izvršavanje neke aktivnosti koje mi nastavnici želimo izvršiti. Znači, isto tako, Rab je jedan tipičan srednjovjekovni grad sa širokim i najvećim dijelom dobro očuvanim gradskim zidinama. Gradskom slikom se najviše ističu četiri zvonika koji su ujedno i glavna obilježja toga grada. Isto tako, Rab je poznat kao otok sunca, pjeska, mora i ljepote. Isto tako ga zovu i otokom ljubavi i sreće. Tako da možemo reći da sve što radimo, radimo s ljubavlju i s osmijehom na licu. Nadalje, naša srednja škola Mark Anton Nedomenisa osnovana je davne 1959. 60. godine. Pod nazivom područna škola Rab ugostiteljska škola Opatija. Znači, naša škola je bila tim godinama pod ugostiteljskom školom Opatija. A godine od 1962. do 63. škola je postala samostalna i dobiva, znači, naziv. Nešto se dogodilo. Znači, naziv ugostiteljska škola sa praktičnom obukom. Kod nas ima, znači, 155 učenika, 11 razrednih odjela, jedna kuhinja i jedna specijalizirana učionica sa strukovnom i praktičnom nastavom. Znači, tu učenici se usavršavaju u svome zvanju, odlaze na različita natjecanja, osvajaju prekrasne medalje i jako visoke plasmane. Možemo se pohvaliti da smo jedni od 10 najboljih srednjih ugostiteljskih škola. U našoj školi se nastava odvija u dvije smjene. Imamo 4 obrazovna programa, a to su kuhar, trogodišnji program, konobar, također trogodišnji program, turističko-hoteljerski komercijalist, tu je četvrogodišnji program, i naravno opća gimnazija. Kao što možete vidjeti na slikama, naši učenici vrijedno rade, jako se trude. Jest da smo od maloga, dolazimo od maloga otoka, ali ne damo se, konkurencija smo jako velika ostalim školama, tako da, evo, s ponosom mogu reći da su naši učenici dosta vrijedni i dosta talentirani, iako dolazimo iz maloga mjesta. Isto tako, želim reći da četvrogodišnji program turističko-hoteljerski komercijalist zaista je dobro, znači, rangiran, pogotovo kod natjecanja. Dobili smo, evo, i drugo mjesto u odjelu, znači, recepcijsko poslovanje. Tu sam ja isto bila voditeljica toga, pa mogu, evo, to s ponosom reći da, iako naši učenici vrijedno rade u programu Škola ambasadorskog parlamenta, isto tako su dosta vrijedni i u svojim zvanjima.
E sada nešto o programu škola Ambasador Europskog parlamenta. Naša škola je započela 2019. godine, 20. I te godine je ostvarila status kandidata. Je ostvarila jako veliko prijestolje, znači 13. mjesto od 40 sudionika u ovom programu, znači od 40 škola. Učenici se dosta trude oko toga programa, prvenstveno zato jer je to nešto novo i stalno traže nešto novo. A mi smo tu da im detaljno pojasnimo što se ovaj program nudi. U kolovozu 2020. godine naša škola je proglašena škola ambasadorom Europskog parlamenta. Znači, tu su učenici naučili dosta povezivanju povijesnih događaja o osnutku Europske unije. Isto tako dosta su naučili o državama članicama, znači u tom programu, u ovom programu se uči o vrijednostima država članica i o tradicijama i slično. Prepoznali su svakodnevni utjecaj Europske unije na svoj život. Isto tako znaju i nabrojati i hrvatske zastupnike i zastupnice u Europskom parlamentu. Odlično su savladali i argumentirali ulogu vrijednosti područja javnih politika Europske unije. Znači, tu dosta učenici mogu naučiti o Europskoj uniji iz razloga što je sam program dosta dobro organiziran i tu su i pojedini moduli koje nama nastavnicima omogućava da imamo nekakvu vodilju, a to su, znači, imamo 7 modula. Prvi modul obrađujemo nekakav, znači, općenito o Europskoj uniji, znači imamo nekakav kviz o Europskoj uniji gdje sami učenici, moji istraživači, znači, kreiraju kviz o Europskoj uniji. Drugi modul je države članice Europske unije, znači tu učenici detaljno istražuju sve o državama članicama Europske unije. Znači, oni samostalno rade, mi tu nismo da im kažemo eto to i to i to. Tu su mladi, tu su oni glavni u ovome programu kao junior ambasadori. Znači, ja kao voditeljica toga programa svakako dajem njima glavnu riječ da oni odrede što oni zapravo žele i na koji način žele da se ove moduli odrađuju. Jer ipak oni su naša budućnost. Treći modul je modul o povijesti Europske unije. Zatim isto tako učimo u 4. modulu o Europskoj uniji u svakodnevnom životu. 5. modul je vrijednosti Europske unije. 6. igra uloga Europskog parlamenta koji se jako dobro pokazao kod mladih ljudi da je jako zanimljiv. Jer se onda tu oni užive kao pravi zastupnici u jednom Europskom parlamentu. I to je njima jako zanimljivo. Tako da vjerujem da ako netko od vas se odluči priključiti ovom programu, zaista će se lijepo i zabaviti. I zadnji modul je medijska pismenost. Znači, tu učenici isto tako istražuju o lažnim informacijama i svim o društvenim mrežama, prepoznaju koje su informacije lažne, a koje istinite. Ali neću vam sada previše otkrivati, nego vi se uključite i doznajte sami. Isto tako, htjela bih reći kao mentorica ovog programa da sam, kada sam kreirala određene projekte, cilj mi je bio što više surađivati sa svim srednjim školama u Republici Hrvatskoj. I to sam i uspjela, znači, naravno, što
uživo što online, ali uspjela sam. I zbog toga naša škola je dobila posebno priznanje za suradnju sa velikim brojem srednjih škola u Republici Hrvatskoj. Bilo je teško, ali bilo je jako i zabavno. Tako da ja u tome sam, u ovom programu sam dosta naučila od mladih ljudi i od ovog programa svakako. Tako da, eto, nemam nikakve kritike, da pače ove, svake godine sve više i više želim naučiti, a to mi ovaj program omogućuje. Tako prenosim znanje i mladim ljudima, odnosno učenicima. Aktivnosti koje smo provodili u školi i online, uključujući i projekt Humans of EPAS. Tu smo pomagali našim prijateljima Ukrajincima. Znači, odrađivali smo različite humanitarne akcije gdje su se junior ambasadori dosta pokazali pokazali svoju humanu stranu i prikupili jako puno potrepštine koje su našim prijateljima Ukrajincima bili potrebni. Između ostalog, ovdje sam nabrojila par aktivnosti koje sam zajedno sa svojim učenicima odradila. Naravno, ovo nije sve, ali evo, izdvojila bi obilježavanje Europskog dana jezika, Europskog tjedna programiranja, znači tu učenici su izrađivali različite igre na vlastitu volju, to je mi se jako činilo zanimljivo. Isto tako obilježavanje Europskog tjedna kodiranja, zatim Svjetski dan borbe protiv nasilja nad ženama, izrada adventskog kalendara sa ostalim EPAS školama, isto jako zanimljiv program. Svjetski dan ljudskih prava, naravno jedan jako bitan dan, a koji je neizbježan, te smo ga rado odabrali za obilježavanje. Zatim EPAS, obilježavanje materinskog jezika, tu su junior ambasadori se povezali sa ostalim junior ambasadorima iz srednjih škola, iz ostalih srednjih škola. Znači, tu svaka škola iz različitih krajeva pokazuje svoju tradiciju, svoje dijalekte koje imaju i na taj način upoznajemo jedni druge, zahvaljujući naravno ovom programu. Isto tako, obilježili smo tjedan novca, imali smo različite igre, različita predavanja o financijskoj pismenosti. Tu smo jako puno surađivali sa bankama. Nama najbliža je Erste banka. Tu su, znači, učenici dosta naučili o samome novcu, kako se ponašati s novcem, kako štednjiti, i naravno bilo je riječi i o nama sada euro. Tako da, eto, isto tako na početku je kolega rekao da je naša dužnost obilježavanje i Dan Europe, pa tako smo i mi. Mi smo prošle godine kreirali jedan kviz na koji su mogli sudjelovati svi učenici iz srednjih škola unutar Republike Hrvatske, i na taj način sam i uspjela povezati se sa puno tih škola i pokazalo se dosta, dosta zanimljivo. Jako puno njih je bilo sudjelovalo u tome kvizu. Naravno, kviz nisam ja radila, ali imala sam naravno suradnju sa jednim od poznatih kvizača. Eto, opet jedna ovoga lijepa suradnja u ovome programu. Također, tokom toga dana imali smo susret i sa predstavnicama Europe Direct iz Rijeke,
koji su nam došli tu na naš rab i predavali su nam o samim mogućnostima za mlade. Na taj način smo obilježili taj Dan Europe, da ne govorim da je škola bila ukrašena sa svim zastavicama Europske unije. Isto tako ima naš infokutak gdje su se učenici okupljali i razmjenjivali informacije o Europskoj uniji i ostalim sličnim stvarima koje su povezane za Europu, Europsku uniju, europske zastupnike i tako. Znači, svi koji ih je zanimalo mogli su doći u našu školu i doznati neke informacije koje ih je zanimalo. Zatim, kao što sam rekla, humanitarna akcija za učenike iz Ukrajine, to je taj projekt Humans of Purpose. Tu su naravno učenici bili jako široke ruke i jako smo pomogli. Onda, eto, sam ponosna senior ambasadorica. Isto je jedan lijepi projekt, je izrada e-knjiga o zdravim obrocima sa ostalim e-pas školama. Znači, tu također smo se upoznavali sa tradicijom iz svakoga kraja. Zajedno smo izrađivali knjigu. To je jako jedan predivan projekt gdje se učenici mogu i upoznati, izbližiti i opet doznati nešto o krajevima lijepe naše. Isto tako, u ovom programu imali smo mogućnost pratiti europske parlamentarce. Imali smo suradnju sa Toninom Piculom. Imali smo online gdje su učenici postavljali različita pitanja o obvezama samog Europskog parlamentarca. Jako lijepo iskustvo, još bi bilo ljepše da je bilo uživo, ali nadamo se da će to biti ostvarivo u narednim mjesecima u ovoj godini. Tako da, ovaj program nudi dosta, dosta mogućnosti, znači učenici upoznaju svoje vršnjake iz drugih krajeva, pa i van Hrvatske, tako da ovaj program dosta je jak i dosta nudi samim srednjoškolcima o podučavanju o Europskoj uniji. Tu možete evo pogledati kako izgleda to uživo. Znači, ova prva fotografija, znači je sudjelovanje u Zagrebu. Znači, dobili smo poziv od Ureda Europskog parlamenta sa sjedištem u Hrvatskoj da zajedno obilježimo Dan Europe i sa ostalim učenicima. Znači, ako ste pomno slušali, znači u našoj školi se odvijalo obilježavanje. Isto tako se odvijalo suradnja sa Uredom Europskog parlamenta u Hrvatskoj, a i isto tako se obilježavalo online. Tako da na svim poljima bili smo povezani. Eto. Kako sam to uspjela, ni sama ne znam, ali sam uspjela. Druga fotografija, znači suradnja, jedna od lijepih suradnja sa EPAS školom, to je četvrta gimnazija Marka Marulića iz Splita. Tako da, jako lijepo iskustvo, lijepo smo se zabavili i ujedno nešto i naučili. Hvala vam na pažnji. Hvala Ivana na primjerima, dobrim primjerima dobre prakse. Vjerujem da će svakako motivirati sudionike da i oni pokrenu neke aktivnosti vezane za Europsku uniju, za učenje Europskoj uniji. A jedno pitanje, vi ove aktivnosti integrirate module, provodite li ih na redovnoj nastavi ili kao izvanastavnu aktivnost ili na satu razrednika? Kroz e-twinning, kako ste module provodili?
Pa module smo provodili svakako, znači za vrijeme nastave, izvan nastav, kao izvan nastavna aktivnost, ali najbolje, znači cilj nam je da što više surađujemo sa školama, znači da jednostavno odredimo jedan dan ili ne znam, 2-3 dana da imamo tu nekakvu suradnju. Aha. I da zajedno sa drugim znači, učenicima, sa drugim školama iz drugih škola da zajedno je, da se malo te teme. Učenici ju pomiješaju i nauče da čuje različita mišljenja iz drugih ovoga, znači sa učenicama iz drugih krajeva. Mislim da je to jedan od najboljih ovoga načina kako doživiti ovo. A za ove online aktivnosti koje ste radili, jeste li neke digitalne alate možda koristili posebne ili ste samo platformu Zoom, Teams vezano za radnje? Pa u većini slučajeva je bio je Zoom. Uh-huh. Zoom platforma. Jednom smo koristili Teams, ali najčešće je Zoom iz razloga jer eto, već je sudionika, a i on naravno i ostale digitalne alate imamo, mislim to u hodu učimo. Da, da, da. Mm-hmm. Tako da svako malo učimo nešto novo, tako da evo da. Za sada mislim da smo dosta naučili ove dvije godine, tako da nastavimo i dalje. Odlično. Odlično, hvala i evo možemo se na kraju pridružiti komentarima na kraju webinara. A ja bih sad pozvao naše gošće iz Slavonskog Broda, iz gimnazije Matija Mesić. Pozdravljam naše drage gošće Emiru, Korneliju i Marinu da nam se priključe. Dobar dan, je li se čujemo, Slavonski Brod? Dobar dan. Dobar dan. Čujemo se. Došli na webinar. Kako ste? Kišno. Dobro da smo Evo, odlično. Evo, imate vaših 25 minuta da čujemo koje aktivnosti provodite u kontekstu programa EPAS i Twinning. Erasmus, možete spomenuti sve što provodite vezano za poučavanje u Europskoj uniji. Izvolite. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam i hvala kolegi Petru što nas je okupio u ovom ličnom danu, ali puno energije i poleta da što bolje predstavimo našu školu u okviru ovog EPAS programa koji provodimo već određeno vrijeme. Neke osnovne informacije o nama, znači predstavljanje naše škole odvijat će se u malo drugačijem formatu nego što je bilo u prijašnjim situacijama. Mi smo odlučili, budući da kolegica i ja ravnopravno i u timu sudjelujemo u radu i u promoviranju i realiziranju programa škole ambasadorice Europskog parlamenta u našoj školi, odlučili smo sve tri zajedno prezentirati taj program, pa ćemo malo određene aktivnosti koje smo proveli, nešto će reći ja, Emira Meščančuk, nešto će reći naša kolegica Marina Cvić i kolegica Kornelija Šebalj. Evo, pozdrav. Stačemo svi u ekran, nadam se tako. Evo za početak, kad smo se uključili u sam program, odlučili smo da se naša škola, budući da je ženska imenica u pitanju, zvati škola ambasadorice Europskog parlamenta, pa to je jedna naša mala posebnost i naše kolege iz ekonomske škole su isto zaključili da bi možda to bila dobra ideja. Pa eto sad imamo u programu dvije škole ambasadorice Europskog parlamenta. Ovo na početku, na lijevoj strani je naš logotip koji su izradili učenici čim smo krenuli ovaj projekt, a desno je naš medo ambasador koji nas prati u našim pothvatima. Nadamo se da će nam ga odvesti jednog dana u Brisel ili u Strasbourg. Evo što se tiče ciljeva programa, kolega Peter je već o njima nešto rekao, pa ne bi o tome previše pričala. Možda je evo jedna informacija koju nismo ovdje čuli, znači nije bilo predviđeno pri kreiranju programa, ali se dogodio potres u Petrinji i rat u Ukrajini, pa su organizatori, znači Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj, poticali su aktivnosti solidarnosti sa stradalima u potresu i u ratu i to se pokazalo i vrlo izazovno. I s obzirom na to da kad se dogodio potres, nakon toga je ili prije počeo lockdown, i bez obzira na to mi smo imali čitav niz aktivnosti gdje smo pokazali svoju solidarnost sa stradalima u potresu i kad je počeo rat u Ukrajini, isto je bila situacija u kojoj smo mi pokazali kroz razne aktivnosti svoju solidarnost sa stradalima u ratu. I još, ne znam jeste to spomenuli prije, evaluacija postignuća pojedinih škola odvija se od strane nezavisnog evaluatora, to je Forum za slobodu odgoja, i pozitivna evaluacija je preduvjet za stjecanje i zadržavanje statusa škole ambasadorice Europskog parlamenta.
Kako smo započeli, uključili smo se u program na poziv Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj u školskoj godini 2017-18. I to je bila druga godina provođenja projekta u svim zemljama članicama Europske unije na inicijativu našeg ravnatelja i program smo odmah uvrstili u školski kurikulum. Mijenjao se sastav nas kolegica i na kraju smo ostale nas tri koje smo u biti od početka u programu, znači to su tri ambasadorice seniorke i broj ambasadora varira ovisno godinom od 15 do 36. Timski rad je u biti ključan za sva naša postignuća i sve ono način na koji smo mi motivirali naše učenike i način na koji smo motiviramo sami sebe je neprestano pitanje naših učenika što ćemo raditi danas, što možemo napraviti, imate li neku ideju na koju, što možemo, koju ćemo sljedeću aktivnost napraviti i oni sami, znači nekad smo mi ti koji motiviramo učenike da se pokrenu da nešto organiziraju, ali u principu često učenici sami dolaze sa svojim idejama i sugeriraju nam kako bi što trebali napraviti. Jedna od odrednica programa je infokutak i mi smo to nazvali infokutak za evo trenutak, evo već ovdje našeg medija ambasadora i ovo je naš štandić za dan otvorenih vrata naše škole gdje smo u biti uz niz zanimljivih igara, kvizova imali poklončiće koje smo dobili u okviru programa što će kolegica kasnije pričati Škola otvorene kohezije, smo dijelili našim učenicima koji su na najbolji način odgovorili na pojedina pitanja. 2018. godina, znači godina školska godina 2017-18. u kojoj smo se mi uključili u ovaj program, donijela nam je jedno vrlo zanimljivo događanje. Znači, naša škola je bila izabrana kao domaćica ovog proslave Dana Europe koja se odvijala u 4 hrvatska grada, to su Split, Rijeka i Zagreb i mi koji smo bili domaćini škola iz Slavonije. U to vrijeme nije bilo tako puno škola u programu, znači počelo je sa 10 škola pa se pridružilo još 15, znači 25 škola je toj godini bilo u programu i mi smo organizirali taj proslav Dana Europe, kao što sam već rekla, za kolege naše iz Slavonije i na kraju smo organizirali jednu vrlo uspješnu radionicu. To je bio naš prvi Dan Europe, a nešto o danima, proslavama Dana Europe 2021. i 2022. će nam reći kolegica Marina. Evo, prvo ćemo se dotaknuti 2021. godine, koja je, kao što se svi vjerojatno sjećate, i dalje bila ona kada se sve odvijalo uglavnom online, preko nekakvih platformi, Zoom, Teams i slično. Tako da sam se ja zapravo iz tog razloga odlučila pokrenuti jedan e-twinning projekt koji bi uključivao samo e-pad škole, ali ne e-pad škole iz Hrvatske, nego se ujediniti sa školama iz različitih država Europe. I tako sam zapravo započela e-twinning projekt kojemu je naziv bio EPAS Europe Day 2021 United in Diversity, koji je uključivao, znači, našu školu iz Hrvatske i onda po jednu školu iz Austrije, Mađarske, Portugala, Švedske, Litve i Latvije. Svrha tog e-twinning projekta bila je umrežiti naše učenike i da oni grupirani u tim nekakvim mješovitim grupama gdje bi bili učenici iz svih zemalja, istraživali različitosti i sličnosti različitih aspekata njihovih kultura, od hrane, glazbe koju slušaju, slobodnog vremena i slično. Malo ću vam više o tome ispričati baš u samom segmentu projekta. A za taj Dan Europe, znači 2021. organizirali smo, znači baš naša škola, gimnazija Matija Mesić, međunarodnu Zoom konferenciju na kojoj smo predstavili zapravo taj naš e-twinning projekt i na kojem smo imali mnogo uvaženih gostiju. Pa su među njima zapravo bili predstavnici Ureda Europskog parlamenta iz Hrvatske, Mađarske, Austrije, Latvije, zatim koordinatorica EPAS projekta iz Portugala i predstavnice Europe Directa iz Fibrodala i Slavonskog Broda. A također nam je u provedbi te Zoom konferencije pomogao i Ured Europskog parlamenta u Zagrebu, znači naš Ured Europskog parlamenta. I oni su nam zapravo pružili tehničku potporu, kao i njihova televizija Student, što je zapravo studio koji im
posuđuje, to jest vrši usluge emitiranja. Također je konferencija bila i uživo prenošena na našoj Facebook EPA stranici i imali smo zapravo najveći mogući broj sudionika, to je 100. Bilo nam je zapravo Ured Europskog parlamenta treba omogućiti i neograničen broj sudionika, ali su imali nekakve tehničke poteškoće. Pa, nažalost, nisu svi mogli sudjelovati u Zoomu, ali su onda gledali preko Facebook stranice. Ovdje možete, ako bude Petar podijelio prezentaciju, kliknuti ako vas zanima, imamo snimku te konferencije i prilog naše lokalne televizije o toj samoj konferenciji. A ove 2022. godine smo Dan Europe, zapravo proslavili kao Tjedan Europe, u našoj školi i u cijelom našem gradu. Pa smo organizirali nekoliko aktivnosti, to su sve znači sudjelovali naši juniori. Prvo smo napravili humanitarnu prodaju slastica iz zemalja Europske unije. Recimo imali smo hrvatske kolače, mađarske, portugalske, bugarske i slično. A sav prihod koji smo zaradili smo zapravo donirali obiteljima ukrajinskih izbjeglica iz naše županije. Zatim sudjelovali smo u Agori mladih na Korzu u Slavonskom Brodu koji je organizirao Europski dom Slavonski Brod. Onda smo organizirali za naše učenike sve u školi, posebno izdanje pub kviza o Europskoj uniji. Zatim naši su juniori organizirali Euro Scavenger Hunt, znači to je bilo kao potraga za blagom po cijelom središtu Slavonskog Broda, a ekipe su bile iz svih slavonskobrodskih srednjih škola, a također smo imali školu iz Požege koja je isto EPAS škola, gimnazija, ako se to sjećam, da, Požeška gimnazija. Bili su zapravo, oni koji su pobijedili, koji su došli prvi na cilj, morali su točno odgovoriti na jedno pitanje vezano uz Europsku uniju, bez toga nisu mogli pobijediti. Kao šećer na kraju je bila Euroolimpijada starih sportova, koju smo zbog nekakvih nepredvidljivih okolnosti umjesto na Poloju, to je jedno kao recimo mjesto uz Savu, morali premjestiti u dvorište škole, pa su sudjelovali samo učenici naše škole i neki nastavnici, pa su se natjecali u nekakvim starim sportovima iz svih europskih zemalja, ne baš svih, ali nekih, a među ostalom bila je i naša sinjska alka. Tu moram reći da smo se svi jako zabavili, čak sam ja sudjelovala, najviše smo se smijali i eto, zabavili smo se. Inače, kad smo dobili poziv od kolege Petra da organiziramo svoje predstavljanje naše škole na Zoomu, na ovom webinaru bilo nam je teško izabrati sve aktivnosti koje kako bi se najbolje predstavili i da bi malo podijelili iskustvo s našim kolegicama i kolegama. I budući da već 5 godina sudjelujemo u ovom projektu, mi smo na neki način napravili presjek naših aktivnosti gdje smo vam pokušali reći nešto o tome što smo radili kroz sve ove godine. Ako netko od vas bude imao potrebu da s nama malo razmijeni neke informacije, slobodno nas možete potražiti. Mi ćemo vam, drage volje, ustupiti sve naše materijale i sve ono što smo do sada radili. Jedna od zanimljivosti koja se veže uz ovaj program škola ambasadora Europskog parlamenta su i edukacije koje organizira Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj u suradnji sa projektom koji se vodi na nivou čitave Europske unije, pa smo mi tako imali prigodu, znači već te 2018. godine kad smo ušli u program kao škola koja se postigla najbolje rezultate u toj prijašnjoj školskoj godini, poveli smo 15 naših učenika u Europski parlament u Briselu, gdje smo mogli sudjelovali u radu Europskog parlamenta mladih. To je bilo neprocjenjivo iskustvo za naše učenike, a posebno smo bili ponosni kada je od 5 uvodnih pitanja 2 pitanja postavili naši učenici. To nam je baš onako diglo nam je na važnosti i ostali učenici koji su to vidjeli baš su bili na njih jako ponosni. Jedna od mogućnosti koja se organizira za ambasadore seniore, isto prilika da se družimo sa ambasadorima seniorima iz drugih europskih zemalja, je bila edukacija u Briselu koju smo kolegica Marina i ja pristupile svako u svojoj godini. Ovo što vidite ovdje, to je kolegica Marina sa kolegicama koje su bile tamo i ja na ovoj desnoj fotografiji. Inače se pogodilo baš trenutak kad sam ja bila u Briselu
u nas susretu ambasadora seniora, da je i naša osoba, europarlamentarka Dubravka Šuica, organizirala jedan susret za ambasadore seniore, pa sam onda produžila svoj boravak u Briselu i malo se družila s njima i na drugi način malo doživjela Europski parlament. Evo, još jedna aktivnost koju smo proveli, koja nam je bila izuzetno zanimljiva i korisna, je Euroskolo, koje će nešto reći kolegica Kornelija. Mi se stalno moramo poredavati posebno, kad nas je puno. Evo da, kao što su kolegice rekle, mi smo istakli nekoliko aktivnosti. Ja smatram da je Euroskola isto jedna vrlo, vrlo bitna aktivnost za učenike. Znači, učenici juniori su sudjelovali dva puta, evo imate ovdje kojih godina. Naravno, želja bi bila sudjelovati jednom i uživo, ali vidjet ćemo u narednim vremenima što nam donosi, kakva će vremena biti, ali evo, bilo je lijepo i ugodno i sudjelovati i online. Dakle, u tim konferencijama stvarno učenici imaju priliku čuti mlade, čuti njihova pitanja, čuti njihove komentare, mogli su sudjelovati online sa svojim pitanjima, a mogli su predložiti i teme o kojima su željeli razgovarati, što ja smatram da je jako, jako bitno, da se stvarno doslovno čuje i njihov glas, da se čuje ono o čemu oni žele raspravljati. Jedna od ponuđenih tema bila je fake news, dakle kako se zaštititi od lažnih vijesti. Evo, tu su oni postavljali neka svoja pitanja i komentare, između ostaloga juniori su snimili i jedan video, tu smo vam stavili, kolegica Marina je stavila i link za taj video, pa možete kad budete imali prezentaciju dostupnu, kad budete imali vremena, možete pogledati taj video koji je stvarno pokazuje da su učenici duboko, duboko svjesni što to znači biti žrtva krivih informacija i koliko mediji zapravo kreiraju tu našu stvarnost, a moramo biti vrlo, vrlo kritični koje medije slušamo, odnosno moramo biti svjesni da mediji mogu na neki način zavarati javno mnijenje. Sljedeće što smo radili, što bih ja htjela predstaviti, je sudjelovali smo u projektu Građani za pet, koji se sad privodi svome kraju. Projekt traje 2 godine, sad završava u prosincu, je u stvari sad u prosincu, sad smo već 22. Vrlo zanimljiv projekt koji ima za temu jačanje važnosti svijesti o tom aktivnom građanstvu, najviše iz područja financijske pismenosti, ali na neki način i razvoj demokratskog društva, poticaj angažmana mladih na tim društveno korisnim projektima u zajednici, poticanje pozitivne slike o sebi i sl. Projekt, nositelj projekta je Institut za razvoj obrazovanja iz Zagreba, a udruga Štedopis, udruga Humanum, Hrvatsko debatno društvo, Institut Nonsense Media Forum iz Norveške i tako su bili suorganizatori i nekoliko škola iz Hrvatske. Našu županiju predstavljala je naša škola, mi smo bili jedini iz naše županije. Smatram da su radionice bile vrlo, vrlo koriste, radionice financijske pismenosti, uključivale su razne teme, teme vezane za osobne financije, za kartično poslovanje, teme vezane za zaduživanje, štednju, mirovinska osiguranja, životna osiguranja i tako razne vrste ulaganja i slično. U sklopu toga su učenici i juniori imali i 4 debatne radionice koje je organiziralo Hrvatsko debatno društvo, gdje su evo osnažili, naučili puno toga o kako voditi raspravu, na koji način argumentirati svoje stavove. Završna aktivnost je bila javna debata kod nas u školi, gdje su oni na osnovu te teme u kojoj su se pripremali održali javnu debatu pred nekih 30 učenika naše škole. Dakle, stekli su i tu vještinu govorništva, što je isto vrlo, vrlo bitna vještina, tako da smatram da evo, i ovaj projekt Građani za pet je puno pomogao na osnaživanju raznovrsnosti kod naših učenika i njihovih potencijala. I evo, još ću reći, ovaj slajd prikazuje u zdravom tijelu zdrav duh. Kolegica Mira i ja smo provodile nekoliko tih projekata vezano za zelenu sadašnjicu našu i vezano za projekt ekološke projekte. Sa kolegicom Ivanom smo povodom Svjetskog dana voda malo otišli prošetati u obližnje. Ove slike prikazuju prelijepu prirodu, to je umjetno jezero Petnja, nedaleko od Slavonskog Broda u općini Sibinj, za vas koji niste iz naše županije. I isto smo tako sudjelovali
u sadnji drveća, posadili smo jedno drvo i obilježili smo kao naše drvce u obližnjem odmaralištu, odnosno to je, kako se to kaže, kupalište pored Save, zove se Poloj u Slavonskom Brodu. I ova desna slika prikazuje učenike, pokušali smo ih aktivirati malo i obilježili smo Svjetski dan pješačenja, to je bilo sad u listopadu ove godine. Evo, bio je maglovit dan, ali evo, nije nas to omelo da se skupimo i na neki način djecu angažiramo kako mogu aktivno provoditi slobodno vrijeme. Znamo koliko je bitno mlade uopće pokrenuti i potaknuti, tako da evo, nastojimo na taj nekakav njihov angažman u vezi sporta i aktivnosti, provođenja u prirodi i slično, odvratiti im pozornost od ekrana. Evo, nadamo se da smo barem kod nekih uspjeli u tom naumu. Evo još jedna zanimljiva aktivnost koju smo proveli za vrijeme europskih parlamentarnih izbora je strip koji je kolegica Kornelija napravila sa svojim učenicima na nastavi engleskog jezika. I ovdje dolje na desnoj fotografiji vidi se naši učenici kada smo bili na obilježavanju Dana Europe u svibnju 2019. godine. Naš angažman oko poticanja mladih i svih ostalih da se angažiraju na europskim izborima se itekako vidio, europskim parlamentarnim izborima itekako se vidio, jer se značajno povećao postotak izlaznosti na parlamentarne izbore. Ja mislim da je jedna od važnih dimenzija rad svih naš škola ambasadorica iz Hrvatske i iz čitave Europske unije, koji su na neki način motivirali sebe i svoje mlade kolege da se više angažiraju, da shvate koliko su važna njihova, koliko je važno da oni iskoriste sve svoje prava, znači pravo da glasaju za europarlamentarce, i da je to u biti na neki način naša građanska dužnost kao građana Europske unije. Sljedeća aktivnost, to u biti nije sljedeća, nego nešto što se događalo u suradnji sa našim kolegicama iz Vukovara i sa Krka, je bio Medo ambasador putuje lijepom našom. Tu je njihov Medo koji je putovao u okviru tog e-twinning projekta, došao je kod nas u Slavonski Brod i ugostio ga je naš Medo. I tu smo napravili jednu zanimljivu razmjenicu gdje smo prikazali dio kulturnih znamenitosti Slavonskog Broda. Ako budete imali priliku posjetiti Slavonski Brod, nadam se da ćete vidjeti koliko je lijep naš grad na Savi. Sad će kolegica Marina nešto o suradnji s lokalnom zajednicom. Nama je zapravo ta suradnja sa lokalnom zajednicom i institucijama iz lokalne zajednice jedan od, recimo, glavnih aspekata našeg EPAS puta. I zapravo većina suradnje se događa zapravo sa Europskim domom i Europe Directom u Slavonskom Brodu. Zahvaljujući njima proveli smo razno razne aktivnosti, ali ovdje bih samo istaknula nešto što je pa i nama i pogotovo učenicima najbitnije, a radi se o sudjelovanju u Erasmus Plus projektima, koje nije znači provodila naša škola, nego Europski dom Slavonski Brod, i onda su uključili nas kao njihove vjerne partnere i uvijek spremne za suradnju. Ovdje sa lijeve strane vidite slike sa raznih sastanaka u provedbi projekta Eyes on EU iz Bukurešta i Marseja. Osim toga, bio je još sastanak i u Ioannini u Grčkoj te u Zagrebu. To je zapravo jedan najveći Erasmus Plus projekt koji smo s njima proveli, a zapravo cilj tog projekta bio je uključiti 5 EU zemalja te u svakoj zemlji obraditi jednu od kontroverznijih tema koje su zapravo kontroverzne u cijeloj Europskoj uniji, te na tu temu snimiti jedan kratki film. Tako da je taj projekt imao i europsku dimenziju, a i umjetničku dimenziju. Naša je zemlja, to jest mi smo dobili temu gender equality ili ravnopravnost spolova, a učenice koje su bile sa mnom uključene u projekt, njih je bilo 4, 2 od njih su i dan danas aktivne u području filmske umjetnosti, i one su zapravo jako puno naučile tijekom tog projekta, budući da nismo samo razmjenjivali nekakva saznanja i razmišljanja o tim temama, nego smo je jako puno naučili, pogotovo u Marseju kad smo bili, jer se tamo partneri, zapravo voditelji projekta nalaze, učili smo o snimanju filmova. Zatim bi još samo istaknula 2 projekta. Ovaj što vidite na slici gore desno je Imagine Europe,
Sastanak je bio u Bolonji, osim toga smo bili i u Sofiji u Bugarskoj. Ovdje nismo uključili učenike, nego ovdje vidite sa mnom zapravo našu bivšu ambasadoricu, seniorku Natašu, koja je eto sada sretno u Švedskoj zaposlena. Mi smo u sklopu tog projekta također obrađivali teme koje se bave euroskepticizmom i kako isti suzbiti u glavama stanovnika određenih europskih zemalja koje su bile uključene u projekt. A dolje vidite dvije slike sa sastanka u Turskoj, EU and Me. Ovdje su samo zapravo sudjelovale naše dvije juniorke, Elodie i Nika, koje su danas vrlo uspješne studentice, gdje su, kao što vidite, mogle upoznati jako puno vršnjaka iz, svih, iz raznih zemalja Europske unije. Sada bih vam nešto rekla o jednom isto jako važnom projektu koji smo proveli 2020-2021. školske godine, a radi se o projektu u školi otvorene kohezije ASUS. Prvo smo se zapravo morali prijaviti kao škola, te su izabrali 10 škola i mi smo imali sreću biti jedna od tih. U sklopu tog projekta cilj nam je bio da učenici odaberu jedan projekt financiran iz europskih fondova za regionalni razvoj koji se provodi u našoj županiji. Naši su učenici odabrali projekt koji se zove Razvoj zdravstvene usluge usmjerene pacijentu i taj se projekt zapravo bavi opremanjem zdravstvenih ustanova u Slavonsko-Brodsko-Posavskoj županiji kako bi bile pristupačnije osobama s poteškoćama. Učenici su sami odabrali projekt, to im je bilo jako zanimljivo. Iako zapravo većina od tih učenika, a njih je bilo 32 koji su sudjelovali, su bili naši juniori. Oni su sami sebe nazvali Letuljčići, a ovdje sa desne strane vidite logotip projekta koji je jedan od naših učenika, Tomo, sam dizajnirao, a ideju smo svi zajedno, zapravo učenici su došli do ideje, a letuljčići su zapravo oni mali komadići maslačka, onog bijelog maslačka što se otpire u vjetar. I zapravo oni su rekli da njima ti letuljčići predstavljaju nekakvu nadu u bolju budućnost. Jako je bio zahtjevan projekt, učenici su imali jako puno aktivnosti, ali su to jako ozbiljno izradili i jako su ozbiljan pristup imali, budući da su bili učenici prvog i trećeg razreda, pogotovo ovi što su iz prvog razreda, jako sam ponosna na njih. I na kraju ove fotografije što vidite sa lijeve strane su sa javnog predstavljanja našeg projekta, rezultata projekta, gdje smo imali, znači javnost nam je mogla doći, imali smo također snimatelje sa lokalne televizije i također svih institucija koje su bile uključene, a to je Dom zdravlja Slavonski Brod i Centar za razvoj Brodsko-Posavske županije. Ako želite dolje, imate projektni video našeg projekta, pa možete pogledati. I isto također nešto što neprestano radimo, a to je suradnja sa drugim EPAS školama. Sa lijeve strane vidite našu konferenciju koju smo naša škola je organizirala za Dan žena 2021. godine, gdje smo pozvali goste, možete ih vidjeti na slici, a to su dvije hrvatske vrlo uspješne znanstvenice, Iva Limanović-Kurnik, to je bila kolegica iz Zagreba. Znanstvenice se zovu Lea Skorin-Kapov i Iva Tolić, a također nam je gost bio i naš europarlamentarac. Sudjelovali su s nama još neke EPAS škole i diljem Hrvatske i zapravo početak, prvi dio konferencije bio je taj da su same znanstvenice nešto rekla o svom putu, kako je biti žena u znanosti, jesu li imale kakve poteškoće, kakve savjete daju mladim gimnazijalkama, a na kraju su svi, znači naši juniori mogli postavljati pitanja. Zatim, već sam vam spomenula naš e-twinning projekt, EPAS Europe Day 2021 United in Diversity,
I moram se pohvaliti da je nagrađen sa europskom oznakom kvalitete, što nas posebno zapravo veseli, budući da je to u potpunosti EPAS e-twinning projekt, jer su sve škole bile EPAS škole. Već sam vam rekla otprilike o čemu se radilo, ali važno je za napomenuti da su naši učenici, znači svih 7 zemalja koje su sudjelovale, zajedno komunicirali putem platforme Discord, koja nije sad neka službena poput Zooma ili Teamsa, ali je mladima jako pristupačna i oni ju stalno koriste, tako da im je bilo najlakše se tako čuti. I onda su, nisu imali izbora, morali su koristiti svi engleski jezik i nekako se sporazumjeti. I u svojoj grupi, znači, a grupe su bile sastavljene od učenika iz svih 7 zemalja, morali su napraviti svoje plakate, istražiti određenu temu koju su dobili, bilo da je hrana, glazba ili nešto slično. A na kraju od svih njihovih uradaka je naš učenik opet Tomo, koji je izradio i logotip Letučića, napravio projektni video koji, ako želite, možete pogledati na poveznici. I evo, za kraj bih još spomenula, prošle godine 2021. smo imali isto jedan mini projekt evropski za Evropski dan jezika, gdje nismo sad imali 7 partnera, nego smo imali samo 3 partnera iz Litve, Latvije i Švedske. I opet su naši učenici zajedno komunicirali preko Discorda i istraživali idiome iz svojih jezika, te ga povezivali sa, znači sa idiomima koji se koriste, koji imaju slično ili isto značenje u engleskom jeziku, pa su na temelju toga zapravo isto izrađivali plakate i na kraju opet imamo jedan projektni video gdje smo eto uspoređivali naše evropske jezike. Evo, suradnja s drugim EPA školama za nas je predragocjena i uvijek smo sretni i veseli kad možemo na određen način ostvariti suradnju s drugim školama. Ovdje možete vidjeti nekoliko fotografija suradnju koju smo imali. Znači, lockdown je za nas zatvorio neka vrata ili otvorio neke nove mogućnosti, tako da je povezivanje sa drugim školama preko različitih društvenih mreža se događa, recimo ovo Europe Day After Party koji smo imali u suradnji sa ovim piše s kojim školama. Znači, onda smo u organiziran susret sa našom eurozastupnicom Biljanom Borzan, jako zanimljiva aktivnost koja je već kolegica Ivana spominjala, jedi zdravo, misli zeleno, i druženje sa ambasadorima i juniorima iz čitave Hrvatske nakon prvo druženje uživo u Slavonskom Brodu povodom 20 godina parlamenta mladih Slavonskog Broda. Nadam se da su ove naše aktivnosti koje smo vam prezentirali na neki način će vam biti inspiracija za to da se uključite u ovaj projekt i da s nama zajedno pokrenete neke nove promjene u našoj sredini i da nastavimo ovaj rad koji smo do sada radili. Jedna od prednosti ovog programa su edukacija učenika, jačanje digitalne kompetencije, timski rad, poticanje učenika po koži kvalitete. Nema nikakvih konkretnih financijskih sredstava, to je možda jedna od nedostataka i sustav bodovanja i rangiranja. I sad nama jedna važna dimenzija našeg rada da se pokaže kako smo to sve nastavili i zahvaljujući našim ambasadorima, juniorima kojima smo čitave te program uspjeli realizirati na ovako jedan kvalitetan dobar način je poruka naše bivše ambasadorice juniorke Elodie Tijan, studentice Pravog fakulteta u Zagrebu. Pa poslušajmo video. Zvučni zapis. Imamo nekakvih poteškoća, probat ćemo ovako. Nemate možda na YouTube-u video, nemate? Evo imamo ovdje. U Zagrebu, a prije toga sam pohađala gimnaziju Matija Mesić Slavonski Brod. Tijekom svog srednjoškolskog obrazovanja, kolege i ja smo se uključile u EPAS program koji je bio aktualan u našoj školi. Unutar tog programa izvodili smo brojne aktivnosti koje uključuju razno razne kvizove, zatim prezentiranje o zemljama članicama Europske unije, samoj Europskoj uniji i njezinim institucijama. Cilj nam je bio jednostavan, a to je bio da približimo našim vršnjacima, ali i lokalnoj zajednici što to Europska unija jest u istinu,
kako ona funkcionira te što može učiniti za nas kao pojedince, ali i učenike te buduće studente. S obzirom da smo radili poprilično naporno, bilo nam je iznimno drago kada smo saznali da će nas Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj nagraditi putom u Brisel, te tamo omogućiti posjet Europskom parlamentu. Takav put nas je uistinu promijenio, ali otvorio nam je oči kada smo shvatili da ono o čemu smo pričali kolegama protekle 3 godine zapravo nešto znači i da smo na pravome putu. Također, prilikom izvođenja tih brojnih aktivnosti, naša škola je ostvarila suradnju i sa brojnim lokalnim udrugama i drugim školama. Udruga koju bih posebno voljela istaknuti je Europski dom Slavonski Brod. Europski dom je također udruga koja promiče europske vrijednosti, a osim toga organiziraju kratkotrajne Erasmus Plus projekte na koje šalju svoje sudionike. S obzirom da smo se kolege i ja istakle u prijašnjem radu, nije bilo teško uspostaviti kontakt sa Europskim domom, te nas je on veoma brzo poslao na razno razne projekte i aktivnosti koje su se održavale u stranim zemljama. Tako smo posjetili brojne zemlje, od kojih su samo neke Francuska, Italija, Grčka i Nizozemska. Iako ja danas više nisam u srednjoj školi i samim time ne mogu direktno sudjelovati u EPAS programu, želim naglasiti da se moj EU put i dalje nastavlja, te tako danas usko surađujem sa Europskom komisijom. Europska komisija je osnovala Team Europe, koji je poseban tim mladih ljudi, studenata, koji studiraju pravo, politologiju, ekonomiju ili slične društvene znanosti, a sve sa ciljem da budu podrška Europskoj komisiji na terenu, da pokažu mladim ljudima što sve može biti učinjeno za njih, te daljnje educiranje o brojnim temama koje će biti važne za Europu i Europsku uniju do 2050. godine, kao što su, na primjer, zelene politike. Ovim putem želim još jednom potaknuti sve zainteresirane studente da se priključe radu EPAS-a, te pozdravljam sve sudionike i one koji će to tek postati. Evo, toliko od nas. Ukoliko imate neko pitanje, mi ostavimo na raspolaganju. Evo, možete ostaviti ovaj zadnji slajd, neka stoji evo, tako. Još smo vas samo pozvali da ako nije problem da ispunite evaluacijski obrazac, možete ga skenirati, ako treba mogu i kopirati u chat. Ovako, znači, hvala vam puno na ovim iznimno zanimljivim aktivnostima, zato ga ima zaista puno, možda je ovaj 25 minuta, pa čak i nije dovoljno za sve vaše aktivnosti. Tu zaista ima odličnih integriranih e-twinning projekata u EPAS program, što nam se posebno sviđa i naravno potičemo sve nastavnike da iako sve škole ne mogu biti EPAS škole, ali svakako mogu koristiti ove primjere i nastavne materijale koje sam stavio sam poveznicu u chat za nastavne module koje mogu koristiti na satu razrednika, na nastavi geografije, povijesti, politike i gospodarstva, engleskog jezika i tako dalje. Tako da evo zaista vam zahvaljujem na odličnom izlaganju i evo Marina je stavila evaluacijski obrazac, to je obrazac evaluacijski za njihov za kolegice, privatni obrazac evaluacijski, a mi ćemo, ja ću sada u chat staviti službeni obrazac Agencije za mobilnost i program Europske unije. Evo, pa molim da ga ispunite. Ja bih sada pozvao sve sudionike, iako nemamo puno vremena, već je 17 sati i 3 minute, ali evo možemo pozvati naše sudionike da postave neko pitanje u chat. Vidim da su tijekom izlaganja bili izvrsni komentari. Ivan je napisao predivno, bravo, lijepo, hvala lijepa, tako da vidimo odlično, bravo. Evo, znači sami izvrsni komentari, pa evo, ako ima nekih dodatnih pitanja, slobodno pitajte. Evo, Nina pita, kad se otprilike može očekivati potvrda o sudjelovanju? Potvrda o sudjelovanju, kao što sam rekao na početku, nije automatski generirana nakon završetka ovoga
webinara, ja je moram ručno unijeti tako da je možete očekivati do kraja ovoga tjedna. Znači, do nedjelje će ona biti dostupna u EMA, u sustavu EMA. A evo ja bih postavio pitanje, vidim da ovaj e-twinning projekt Medo putuje lijepom našom. Samo me kratko, evo gimnazija Matija Mesić, koliko je tu aktivnosti se, znači Medo je dolazio u svaki grad u EPAS školu, je li? Pa bi, koje su tu aktivnosti bile provjeti? Kolegica iz Krka i Vukovara su organizirala taj e-twinning projekt i onda Medo kad je došao u pojedine gradove, ja mislim da je uključeno bilo najmanje 30 gradova dobro. U čitavoj Hrvatskoj. Znači Medo kad je došao kod nas u posjet, naš zadatak je bio da napravimo razglednicu i napravimo kratki video koje smo stavili na njihovu stranicu i mislim, i Medo je recimo, nakon što bi mi završili sa druženjem s Medom, stavili bi ga u kutiju, poslali na sljedeću adresu. Tako je to bila jedna izrazito zanimljiva aktivnost, učenicima je to baš bilo zabavno i zanimljivo. I znači on je bez problema putovao u čitavoj Hrvatskoj i mislim da oni njega vole sasvom kad idu na neka putovanja u Brisel, Strasbourg, gdje već idu. Odlična aktivnost. Evo i Blaženka, kolegica Blaženka u chat piše bravo. Evo, ako nema više pitanja, ja bih vam se još jednom zahvalio i kolegici Ivani iz Raba i vama iz gimnazije Matija Mesić. Zaista izvrsne i inspirativne aktivnosti. Ja vas sve pozivam na posljednji webinar u ovom ciklusu koji će biti 23. prosinca na sami kraj našeg polugodišta. Pa vas pozivam da se prijavite u sustav EMA. Uskoro će biti objavljen poziv. Pa se vidimo na zadnjem webinaru u ovom ciklusu. Hvala vam još jednom i srdačan pozdrav. Hvala svima. Hvala. Hvala. Hvala vama. Lijepi pozdrav. Hvala Ivana. Bog.